U Pulskom domu sportova Mate Parlov prošlog je vikenda održan borilački spektakl Gladiator Fight Night 6, na kojem je publika mogla uživati u atraktivnim i zanimljivim borbama. Organizator natjecanja bila je Pulska udruga za promicanje borilačkih sportova Legija, a ukupno je održano 10 borbi, od kojih 7 poluprofesionalnih i 3 profesionalne. Prva borba večeri bio je meč između Riječanina Patrika Valenčića i Tonija Parače iz Vinkovaca, u kojoj je Vinkovčanin na kraju zasluženo slavio. Pulski Trajan klub kao domaći imao je 4 svojih predstavnika, Tončija Peruška, Erika Pletikosa, Noela Perkovića i najmlađu sudionicu natjecanja Mateju Josipović. Dok su ostali borci stigli iz Italije, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Hrvatske i Srbije. Trojanci su ostvarili polovičan uspjeh, odnosno 2 pobjede i 2 poraza. Tako je Tonči Peruško nakon dužeg izbivanja zbog ozljeda do pobjede došao tehničkim nokautom protiv Ivice Trogrlića iz Bosne i Hercegovine. Pobjedu je uz podršku publike ostvarila i 17-godišnja Puljanka Mateja Josipović, koja je za protivnicu imala puno iskusniju borkinju Nikolinu Katić iz Belišća. Iskreno pod šokom, sam nisam očekivala pobjedu, ali moram reći da sam pobjedila javnom odlukom jer je ona dobila jedan minus. Prilikom dok smo bili na parteru udarila me glavom u glavu, tako da zbog toga sam ja uzela pobjedu. Bivša profesionalka, iskusna borkinja, starija je dosta od mene, tako da nadam da smo pružili dobru borbu gledatelja. Mateja se bavila kickboksingom, a u MMA ušla je prije 1 godinu. Što je tomu privuklo, odgovara. Sam u MMA-u, imam sve i svašta za probavati, dok kickbox sam ograničena samo udarcima, rukama i nogama. Evo, kako su ti danji planovi? Ništa, sad jako treniramo, pripremamo sad za prvenstvo Hrvatske i nadam se još jednoj pobjedi tada. Mateji želimo puno uspjeha i pobjeda u daljnjim borbama. A koliko je bilo zahtjevno organiziranje samog natjecanja, jedan od predstavnika, organizatora i trener u Pulskom Trojanu, Zel Galašić, ističe. U zadnjih 2 tjedna smo imali čak 7 otkazivanja borbi, te smo morali naći zamjene, dogovoriti nove uvjete, nove ugovore i sve to staviti na papir. Bilo je jako, jako zahtjevno, znači neispavanih noći puno dok to nismo sve stavili na kraj i donijeli u Pulu 10 super borbi. Uglavnom, bazirali smo se ovaj put na regiju, ipak ograničeni smo nešto financijski što se tiče radi karata, što je jako, jako mali broj pušteno u prodaju radi COVID mjera, tako da smo se morali ograničiti na regiju, ali vjerujem da smo uzeli ono najbolje iz regije. A u dvoranu je zbog poštivanja epidemioloških mjera smjelo ući tek 400 posjetitelja, no svi oni koji nisu uspjeli kupiti kartu na vrijeme, Noć gladijatora mogli su pratiti uživo preko interneta.